kandidat za Dubrovačko-neretvanskog župana ispred Mosta Božo Petrov i njegov kandidat za zamjenika Josip Mikuš danas su predstavili dio svog programa vezan za gospodarenje otpadom, ali uputili i oštre kritike projektu Centra za gospodarenje otpadom. Mi možemo reći, mi danas imamo područje koje proizvodi najcjenjeniju školjku na svijetu. Oni pored toga žele staviti Centar za gospodarenje otpadom koji će na to mjesto taložiti svake godine 45.000 tona otpada. Pa to iskreno može samo glup čovjek. Petro poručuje kako je vrijeme da vladajući prestanu zavaravati javnost. Ono što ja moram postaviti pitanje i onima koji su provodili studije i onima koji tumače ove studije, gdje je voda izašla? A čelnik Mosta tvrdi i kako iza cijelog projekta Centra za gospodarenje otpadom stoje privatni i stranački interesi. I da, u trenutku kada je Ministarstvo zaštite okoliša bilo neovisno o svim ovim interesđijama koje stoje iza ovoga projekta već 20 godina, tada je Ministarstvo Republike Hrvatske donijelo ispravnu odluku. Mikuš je na konferenciji rekao kako se u pitanje dovodi i legitimitet provedenih elaborata. Elaborate naručuje onaj koji izvodi, koji plaća. To je veliki problem u nas. Vrlo bi važno bilo da neovisni stručnjaci ocjenjuju te studije. Puno je gorućih problema, poručuje Mikuš, pred kojima aktualna županijska vlast već godinama zatvara oči. Ovo stanje danas zapravo se radi da se ne bi izgubila vlast, jer se time gube pozicije određene. Što ste obećali ljudima, što ste možda dogovorili ili slično. Mostovci su istaknuli kako je upravo zbog pasivnosti i zavjeta šutnje aktualne županijske vlasti gospodarenje otpadom postalo gorući problem naše županije.